Danas ću slikati svoju mamu, jeste zato što je jako mnogo volim i cijenim. Uz nju sam bio uvijek i ona je bila uvijek uz mene i ona me stvarno razumije. Ideja je došla o tome da danas slikam svoju mamu zato što sam pisao jedan post i ona mi je odgovorila da će rado poslati fotografiju svoju. Nažalost, ne mogu da idem u Bosni zato što je sada korona virus i onda sam odlučio preko fotografije da slikam svoju mamu. Moja mama je jednostavno borac u svemu. Jeste žena gdje je sve proživjela, gdje je sve nešto i produrala, jer imala je jako isto fazu tešku u svojoj vezi prije, jeste. Ali mislim da ljudi će suosjećati sa jako velikim srcem, jer moja mama je isto jako veliko srce i njene oči sve govore danas i mislim da će kada publika stane na stage-u i pogledaju sliku na zidu, reći će da je to velika žena sa velikim srcem.